Ove kućne čarolije javila se i mlada gospodična Sandra iz Novog Zagreba koja ima 20 godina. Ona kaže da je kupila prije jedno 2 do 3 godine tenisice koje su već sada kad ih je kupila bile malo tjesne. Mislila je da će ih razgaziti tijekom godina, ali to se dogodilo nije. U sljedećim godinama kupovala još nekakve tenisice razno razne. Gdje god je bila, kupila je jedan par, no međutim ove prve, najdraže, nikako nije htjela zamijeniti. Te su se bile najbolje i uglavnom je samo te i nosila. Mlada gospodična Sandra iz Novog Zagreba pita kako razgaziti tenisice, omiljene tenisice koje u principu najviše voli i želi ih nositi dalje bez obzira što ima jedno doma 10 pari, kako kaže u mailu. Riješili smo, dragoj Sandri, problem. Pogledajmo zajedno kako. Znam kako je to, draga moja Sandra, kad imate omiljene tenisice, a ne možete ih nositi jer su vam tjesne. I sam sam imao takav problem. Možete imati 100 pari tenisica doma, ali ne. One jedne, najomiljenije, najdraže, najljepše su dakle uvijek na repertoaru. Taj ćemo problem, draga moja Sandra, riješiti vama trajno, tako što ćete naravno uzeti tenisice jednu i drugu, lijevu i desnu u ruke, stavit ćete dole na pod. Ako u kući nemate ili doma dakle običnu brusilicu, posudite od susjeda ili kuma, upalite brusilicu i odrežete vrh. Problem omiljenih tenisica riješili smo na način da smo odrezali vrh tenisice. Naravno da vas više to neće boljeti, da neće biti nikakav problem. Dakle, obući tenisicu koja više nije tjesna. Eto, pogledamo kako to izgleda zajedno. Eto. Eto, vidite kako imate sad rješenje za cijeli život. Tenisica je dakle riješena, više ne žulja, prekrasna je. Isto ćete to učiniti i sa lijevom tenisicom, ne bi li vam noge uživale i dalje u hodu u svojim omiljenim, najdražim i najljepšim tenisicama. Nadam se, Sandra, da ste zadovoljni rješenjem problema.